Sljedeća gošća nam je Nikolina Marinić, profesorica hrvatskog jezika i voditeljica tima hrvatskog jezika Škole za život, koja će nam pokazati kako izgleda pozitivna i poticajna komunikacija online i naravno kako je ostvariti. Nikolina, dobrodošla, izvoliš. Hvala, hvala Lidija. Evo ja dijelim prezentaciju. Vidimo i tvoju prezentaciju. Super. Evo samo da uđem u dobar poziv. Evo, samo tren. Vidite li me? Vidimo mi tebe cijelo vrijeme. Mislim, vidite li prezentaciju? Da, vidimo okvir PowerPointa cijeli. Super. Odlično. Evo, sad se pokrenula prezentacija. Dobro. Evo, samo da je vratim na početak. Evo, pozdrav svima iz ovog nekakvog mokrog danas Bjelovara. Zahvaljujem vam evo svima što ste odlučili ovo poslijepodne provesti na ovoj konferenciji. Mislim da je i ona jedan primjer pozitivne i poticajne komunikacije i suradnje u virtualnom okružju. I poseban pozdrav i Dari, i Lidi i Darku koji su tu omogućili zapravo da sve ovo ovako super funkcionira. U ovom današnjem pretposljednom izlaganju, u sljedećih 30 minuta posvetit ćemo upravo poticajnoj i pozitivnoj komunikaciji, suradnji u virtualnom okružju. I taj naslov sam izlaganja sadrži u stvari nekoliko cjelina od kojih je svaka prilično neiscrpna i u ovim zanimljivim vremenima vrlo aktualna tema. S obzirom da je moj posao zapravo rad sa djecom, s mladima, odnosno poučavanje i učenje, ja bih suzila ove toliko široke pojmove i usmjerila se na poticanje pozitivne komunikacije i suradnje u radu s djecom i mladima i u virtualnim učionicama. Ja se nadam da će vam ovo biti korisno. Sigurna sam da ću nekima od vas možda malo osvijestiti neke stvari kojih ste i sami svjesni, a možda vam, eto, nadam se dati poticaj za možda nekakav drugačiji oblik suradnje. Pa evo, krenimo sa statistikom. Ne zvuči obećavajuće, ali dobro. Dakle, prema podacima Eurostata iz 2018. godine, 97% mladih u Hrvatskoj koristi se društvenim mrežama za komunikaciju. Zapravo, ova statistika u stvari potvrđuje ono što mi sami već osjećamo u radu s djecom i mladima, a to je da zapravo, a to je ono što ih ja pitam, da većinu svoje komunikacije sa svojim vršnjacima oni u stvari ostvaruju online. Je li to posljedica COVID-a i cijele ove situacije oko pandemije ili je to nekakav prirodan tijek stvari? Mislim da bismo o tome mogli razgovarati. Međutim, ovaj drugi postotak koji je identičan na temelju istraživanja iste agencije iz 2019. za koji svi znamo i koji nas jako razveselio, pokazuje da je 97% mladih u Hrvatskoj digitalno pismeno, odnosno imaju razvijene najmanje osnovne kompetencije u pretraživanju informacija, u komunikaciji, u rješavanju problema i korištenju softvera, što je u velikoj mjeri, vjerujem, i posljedica djelovanja i učitelja i cjelokupne zajednice. Odnosno, čini se da naši učenici doista vladaju dobro svim ovim znanjima o kojima smo neke od njih smo čuli i danas. Ovaj drugi graf je meni bio zanimljiv zato što sam ga povezala sa ovom današnjom temom. On u stvari govori o tome, isto istraživanje iz 19. godine, što zapravo mladi u Europi radi na internetu. Ono što je meni bilo zanimljivo je da najveće vrijeme provode komunicirajući putem pošte ili društvenih mreža ili razgovarajući telefonski ili pomoću video poziva. To su ove produktivne, mi bismo u nastavi hrvatskog jezika rekli produktivne jezične djelatnosti, koje od njih očekuju neku vrstu, pretpostavljaju neku vrstu komunikacije i suradnje, za razliku od recimo pukog gledanja video zapisa na YouTube-u ili čitanja, odnosno primanja tekstova, bez nekih kritičkih promišljanja, recimo. Dakle, iako postoje određene razlike između privatne komunikacije koju djeca i mladi ostvaruju putem društvenih mreža i mailova i one javne komunikacije koju ostvarujemo u školama,
Mi odrasli sigurno bismo željeli da djeca i mladi u puno većoj mjeri koriste nove tehnologije, da bi izgradili zajedničko razumijevanje pojmova i pojava i na neki način utjecali na promjene u svijetu koji ih okružuje. Definitivno bismo voljeli da su puno kritičniji u primanju sadržaja, jer doista sadržaja ima puno i da su osvješteni što se tiče same komunikacije. S obzirom na to, pred nas koji radimo s djecom i mladima postavljeni su novi zahtjevi da ih poučimo svrhovitoj, odgovornoj i kreativnoj komunikaciji i suradnji u virtualnom okružju. Pa se tako dogodilo, evo prošle godine nekako pred 11 mjeseci, da smo mi klasične učionice u većoj mjeri zamijenili virtualnim učionicama. Nedavno, kad sam se pripremila za jedno od svojih predavanja, naišla sam na jedan članak jednog britanskog obrazovnog stručnjaka iz 2013. godine, u kojem je on govorio o tome kako će izgledati budućnost obrazovanja, odnosno kako će izgledati škola za 20 godina, dakle 2043. Prva stavka u tom njegovom članku bila je da će učionice biti isključivo virtualne. Čini se da je budućnost došla prije vremena, jer ja prije 20 godina kad sam počela raditi u školi zaista nisam mogla ni zamisliti da ću na polovici svog radnog vijeka poučavati i moderirati učenje iz svoje radne sobe. I da će moja radna soba zapravo biti učionica u kojoj se čuje i smijeh i žamor, ali čak i pokoja žustra riječ, kao i u pravoj učionici. U nastavi na daljinu, za komunikaciju i suradnju svakodnevno koristimo internet, informacijsku i komunikacijsku tehnologiju poput chatova, blogova, videokonferencije, zajedničkih dokumenata. Zapravo radimo na njima. Zahvaljujući ovim digitalnim alatima, nastava je dinamična, intuitivna i jednostavna, a učenicima se pak omogućuje i sinkrono i asinkrono praćenje nastave, komuniciranje, suradnja i vrednovanje i pristup materijalima. Potičemo u radu s djecom neovisnost, inicijativu i znatiželju, suradnički rad, kritičko razmišljanje i samostalno učenje. S obzirom na to, možemo navesti da nastava na daljinu ima određene prednosti, ona je svima dostupna, bez obzira na geografski položaj. Materijali za učenje uvijek su na raspolaganju i u digitalnom su obliku i imamo nekako možda veću mogućnost individualizacije pristupa. Ono što smo nekako zaključili, vjerujem da svako od nas ima svoja iskustva rada u nastavi na daljinu, komunikaciji i suradnji osobito, je da je potrebna dobra organizacija kako bismo ispunili to vrijeme kvalitetno koje provodimo s učenicima. I ono što je zapravo zanimljivo i što je očito da učenicima treba puno veći stupanj, puno više stupanj samoregulacije učenja, da nismo mi ti koji ih neprestano zapravo potičemo i tražimo da nešto trebaju napraviti. Evo, mislim da je tu primjena kurikuluma međupredmetne teme učiti kako učiti zapravo vrlo aktualna. Kažu isto istraživanja da je manje prilike za druženje. I s obzirom na sve ove nedostatke nastave na daljinu koje sam i s vama bila svjesna u radu s djecom, ja sam zapravo i razmišljajući o tome kako jako puno kolega govori kako je u stvari nastava na daljinu nije dobra, odnosno je loša. S obzirom da smo u situaciji u kakvoj jesmo, mislim da je pozitivno promišljanje da pokušamo napraviti u toj situaciji najbolje što možemo, odnosno da pokušamo na neki način doskočiti ovim nedostacima nastave na daljinu. Ja ću za početak prije konkretne priče o komunikacijskim i suradničkim vještinama pokazati vam nekoliko memova koji su nastali upravo kao nekakva reakcija na nastavu na daljinu tijekom zadnjih godinu dana. Ja vjerujem da ste se vi s nekima od njih već susreli. Mene je recimo ova jako me se dojmila jer sam shvatila zapravo da moja učionica svaki dan u 8 ujutru izgleda kao ova učionica druga prvih 10 minuta, a vjerujem da kolege koje rade u osnovnoj školi više imaju izazova koji su vezani za ovu prvu sličicu.
Možda se varam, ali definitivno srednjoškolce dok se ne razbude, ne probude i dok ih se ne aktivira, možemo nekako i tako naći u ovakvim pozicijama. Drugi moj izazov bio je ovaj, a to je da oni zapravo imaju sa strane isto neke stvari koje rade i koje su im zanimljivije i da im je zapravo prilično teško držati pozornost. Pa je onda ovakva situacija, tipična, da žvaču nešto, da jedu, naravno bude puno smiješnih situacija u tom trenutku. I ono što je možda povezano za ono istraživanje i postotak od 97% naše djece koje jesu digitalno pismeni, a koje možda treba poučiti, eto, ipak radu u ovom virtualnom okružju. I sad, s obzirom na sva ta iskustva, shvatila sam u stvari da je najbolji način u stvari poticati komunikaciju i suradnju u virtualnom okružju, kao i u pravoj učionici, kao i u klasičnoj učionici. Aktivnosti su stoga, ne samo u nastavi, nego i u nastavi na daljinu, bilo bi dobro da su vezani za svakodnevni život, jer to je ono s čim se djeca mogu povezati i identificirati, da su njima zanimljivi, da su im kriteriji vrednovanja jasni, načini na koji će biti praćeni i da postoje otvorene mogućnosti komunikacije i suradnje tijekom online nastave. To je očito dobitna kombinacija. Naravno, ni ne spominjem da te aktivnosti trebaju biti povezane s kurikulumom, jer se to samo po sebi podrazumijeva. Pa sada nekoliko rečenica samo o komunikacijskim i suradničkim vještinama. I ja sam ih nekako predstavila uz pomoć komunikacijske vještine uz pomoć stabla, a suradničke pomoću puzzla. Komunikacijsko stabilo, sigurno ste već naišli na taj prikaz. Ja ću ga samo malo detaljnije objasniti. A kada govorimo o komunikaciji, reći ću da osim onoga što znamo iz svog vlastitog iskustva, da je komunikacija vrlo nježna biljka i da je zapravo upravo taj nesporazum koji možemo imati u komunikaciji može biti razlog i naše neke frustracije i eventualno nekada i sukoba, ako je ona pogrešno se razumije. Ono na što sam ja naišla u svom radu sa djecom i mladima je jedna jedina rečenica koju oni meni kažu, a to je: mi znamo što mislimo, ali nam je teško to izreći. I upravo ta rečenica je meni bila zvono za uzbunu da se više pozabavim i sa ovom temom komunikacije i na koji način u stvari potaknuti komunikaciju koja bi bila učinkovita, koja bi djeci omogućila da njihove poruke budu jasne, konkretne i pažljivo sročene. Ne znam je li vam se kada dogodilo da kada vam dijete daje nekakvu informaciju, da trebate možda postaviti 5, 6, 10 podpitanja da biste zapravo otkrili što ono želi u stvari poručiti. Stoga, ako govorimo o komunikaciji, tu treba poticati multimodalnu, odnosno proširenu komunikaciju. Odnosno, ne samo da dijete i mlada osoba mogu prenijeti neku poruku, neku ideju ili nekakav uradak, iskomunicirati ga, nego da to pokušaju napraviti uz pomoć različitih medija. Neka ti mediji budu auditivni, vizualni, govorni, ali doista ovo virtualno okružje nam pruža različite mogućnosti da se to izrealizira na taj način. U komunikaciji isto tako dobro je naglasiti djeci da svaku tvrdnju koju kažu, za svaku tvrdnju trebaju dati dokaz. I ne samo to, nego i da to traže i od drugih. Mislim da bismo time izbjegli jako puno i nesporazuma i nedobrog razumijevanja poruka koje im mediji šalju. Ono što je isto važno, osobito za nas koji radimo u školama kao nastavnici hrvatskog jezika, da djeca uspiju detektirati i otkriti kome je određena poruka namijenjena, kojoj vrsti publike, s obzirom na spol, s obzirom na dob,
s obzirom na pa i političko opredjeljenje. Dakle, da znamo da svaka poruka ima određenu publiku, ali isto tako da njih nekako uputimo da poruka, odnosno tekst koji oblikuju, bude usmjeren određenoj publici. Jer nije isto ako će napisati tekst ili izreći ga koji je upućen svojim vršnjacima ili nekom starijem. Ovo je ovo komunikacijsko stablo o kojem sam vam govorila. Nije to moja izmišljotina, to komunikacijsko stablo javlja se u komunikologiji. Ono što sam vam zapravo željela pokazati je da u korijenu komunikacije stoje komunikacijske vještine. Neke od njih sam stavila, ima ih dakako puno više, poput empatije koja je nama jako važna i koju razvijamo, vjerujem, u svim predmetima i na svim, u manje više u temama koje obrađujemo s djecom. To je aktivno slušanje, rješavanje sukoba, razgovaranje, asertivnost ili ja poruke, pregovaranje koje je recimo u skupnom radu iznimno važno, pravila pristojnog ponašanja, tu govorimo o netiketi, kada govorimo o online okružju, donošenje odluka i neverbalna komunikacija koja uključuje položaj tijela, mimiku, gestikulaciju, kontakt očima. U središtu ovaj korijen stabla, ovaj glavni dio, ovo deblo je u stvari razumijevanje poruke, a gore ove grane i lišće u stvari je jedno područje kojim se bavimo mi učitelji i nastavnici hrvatskog jezika, stoga jer je to dio zapravo našeg kurikuluma koji je sad već evo 2 godine na snazi. Dakle, razvoj vokabulara, jer djeca trebaju imati rječnik kojim se služe u oblikovanju poruke, a to rade i ostali učitelji i nastavnici iz drugih predmeta. Gramatika, pravopis i pravogovor, ali tu su i glasnoća, ritam i tečnost govora, intonacija, šutnja i ostale pravogovorne vrednote i poznavanje struktura tekstnih vrsta. Ono što vam zapravo želim reći da je komunikacija u novom kurikulumu dio predmetnog područja hrvatskog jezika i da u stvari učitelji i nastavnici hrvatskog jezika vrlo intenzivno rade upravo na ovim komunikacijskim vještinama, a ovaj dio koji se nalazi u korijenu zapravo je posao svih nas učitelja. Znači upravo razvijanje ovih vještina. Sunce koje grije su zapravo komunikacijske situacije u koje stavljamo učenike. Dakle, što ih više izložemo komunikacijskim situacijama, to će oni više ostvarivati, usvajati, razvijati ove vještine. I naravno, ovaj kišni oblak zapravo donosi dobro jer nosi aktivnosti koje mi osmišljavamo da bismo potaknuli komunikaciju. Za razliku od toga, uključujući sve komunikacijske vještine, govorimo o suradnji. Taj suradnički rad, odnosno rad u skupinama koji nam omogućuju različite platforme koje koristimo u nastavi na daljinu, dobar je ako učenici unutar suradničkog rada imaju podijeljenu odgovornost za konačan uradak i individualno i skupno, znači da oni kao pojedinci trebaju odraditi nešto da bi taj konačni cilj bio dobar. I ono što je jako važno, to zajedničko donošenje odluka. To su vještine koje isto se razvijaju tijekom rada i ja moram reći da učenici prilično dobro prihvaćaju zapravo i prilično su osvješteni u tom smislu koliko im to treba u budućem radu i životu u online okružju. Evo pa nekoliko suradničkih vještina, naravno više ih je, ja ću spomenuti one koje su bitne možda u našoj nastavi, odnosno u našem virtualnom okružju. Donošenje odluka, prilagodljivost, komunikacijske vještine, kritičko mišljenje. Jako je važno upravljanje emocijama, pogotovo s kolegama koji rade sa manjom djecom i sa ovim odraslima isto. Mada veća djeca više potiskuju emocije u sebi, pa onda one izađu van na neki drugi neprimjereniji način. Ono što sam shvatila da je s djecom važno raditi je upravljanje vremenom. Dakle, koliko imam vremena za određeni posao i hoću li moći odraditi nešto na vrijeme. Kreativno mišljenje, odgovornost i naravno rad u timu otvara na mogućnost i razvijanje vještina rješavanja sukoba i svakako strpljenje.
Mi svi koji radimo u zbornici i koji radimo inače s ljudima znamo koliko nam je važno u stvari razvijati ove suradničke i komunikacijske vještine. Ja sam 100 puta razmišljala o tome da smo o tome pričali u školi kada sam ja išla. Vjerujem da bi neke situacije i komunikacijske i suradničke puno bolje, vjerojatno bi se puno bolje nosila sa njima. Kao i u klasičnoj učionici, tako i u virtualnoj, vjerujem da ste pronašli način da to okružje bude poticajno. Nekada nam neki poster, neka igračkica, neki tisak, tepih, ormarić s knjigama, neki cvjetić može pomoći da se djeca osjećaju dobro, fizički dobro u toj učionici. U online okružju, u virtualnom okružju, to je više motivirano nekako nama učiteljima, nama nastavnicima, na koji način ćemo učenike staviti u situaciju da se osjećaju dobro, da se osjećaju sigurno i da zapravo imaju mogućnosti pravo reći sve ono što žele. Ono što stručnjaci preporučuju da bi valjalo, i naša praksa govori, da bi valjalo na početku dogovoriti pravila suradničkog rada i pravila komunikacije, da je važno djecu i mlade uputiti na koji način se zapravo aktivno sluša. Jer aktivno slušanje je zapravo prilično složena i zanimljiva vještina. Kada govorimo o uspostavljanju rutine, ne misli se tu konkretno na rutinu u održavanju nekih aktivnosti, pogotovo na metoda, nego možda ne bi bilo loše da učenici znaju što se radi na početku sata što se radi nakon aktivnosti. Da nakon određene aktivnosti uvijek dolazi nekakva vrsta vrednovanja ili samovrednovanja ili vrednovanja, a da na početku dolazi možda neki razgovor o tome kako se osjećaju ili koji bi možda, s kojim citatom bi započeli dan ili što bi poručili, imaju li nekakvu zanimljivu priču za ispričati na početku sata. Uglavnom, da postoji ta neka vrsta rutine koja nama omogućuje bolju povezanost s njima. Ono što sam već i navela vezano je za aktivnosti za učenike i ono što isto smatram da je jako važno na kraju te komunikacije suradničkog rada, ne bi bilo loše postaviti ta metakognitivna pitanja koje njih vode kroz proces. Drugim riječima, jeste li bili zadovoljni načinom na koji ste komunicirali unutar skupine, jeste li bili zadovoljni na kraju kako ste riješili zadatak, što biste napravili bolje, koju ćete od tih strategija možda primijeniti sljedeći puta kada ćete raditi suradnički. Na taj način oni u stvari razvijaju i komunikacijske i suradničke vještine u konkretnim situacijama. E sad, molim vas samo da pogledate kratko, što se tiče komunikacije sa djecom u virtualnoj učionici, samo da pogledate ovih 2, 4, 6 rečenica. Žao mi je što ne mogu komunicirati s vama pa vas pitati koja vam se od njih čini zapravo da je najprimjerenija, ali ja već znam da vi znate odgovor. Ali zapravo ovaj primjer bi mi pokazao, odnosno primjer na temelju kojeg možemo razgovarati o tome koliko je u stvari jedan mali zarez, koliko je jedan mali uskličnik i koliko je jedan mali emotikon bitan u komunikaciji. Jer u svakom drugom slučaju može djelovati da je ovo naredba, a mi bismo zapravo željeli dati uputu. Tako da, općenito s caps lockovima, sa bojama i sa ovim ostalim pocrtanim riječima, trebamo znati u stvari da smo mi zapravo planirali poslati jednu poruku, a da primatelj u stvari možda razumijeva nešto sasvim drugo. Isto je tako i sa šalama. Kažu zapravo obrazovni stručnjaci da treba paziti na šale koje u sebi sadrže sarkazam. Sarkazam je zapravo vrlo zanimljiv kada se koristi u nekakvoj neposrednoj komunikaciji. Međutim, kada je u internetskom, u virtualnom okružju, a bez emotikona, možda se može shvatiti na krivi način, pa to možda može nekoga i povrijediti. I sada na kraju, čini mi se da imam još 5 minuta, mojih nekoliko primjera
za poticanje komunikacije i suradnje u virtualnom okružju. Naravno, puno ih je i sigurna sam da ih imate i vi i voljela bih ih zapravo i čuti i vidjeti. Sigurno većina, neki od vas i započinju sad s ovim pitanjem kako ste danas. Ideju za ove vremenske prilike sam dobila od Arijane, naše Arijane Blažić. Ja sam to obično prije ispitivala s pomoću emotikona. Pa evo, ovakva jedna situacija koju sam dobila neki dan dala mi je do znanja da imam posla sa razredom koji je, ajde mi daje šansu da bih ih možda mogla iznenaditi, pa mi je dao kao odgovor djelomično sunčano, ali da imam u razredu i dijete koje je vrlo olujno raspoloženo ili koje je oblačno s kišom, znači da je tužno. Drugim riječima, to je meni nekakva uputa kao nastavniku da ću probati usmjeriti aktivnosti i isplanirati nekako s kim će to dijete biti u grupi, na koji način će raditi, s obzirom na ove odgovore koje sam dobila. Alat koji sam koristila pri tome je Menti. Ovaj alat s kojeg sam zapravo prebacila ovaj slajd je jedno otkriće moje u online nastavi, to je Peer Deck. On u sebi sadrži i prijedlog slajdova koji su usmjereni prema emocionalnom razvijanju socijalno-emocionalnih vještina, pa vam ga preporučujem. I to je isto jedna stvar evo, s kojom možemo započeti sad ili možda i završiti. Ono što je jako dobro kao poticanje pozitivne komunikacije i suradnje je jedan dio sata, jedan komadić sata u kojem ćemo izraziti zahvalnost nekome. To u početku, pogotovo s mojim srednjoškolcima, malo šteka, ali na kraju je svakome od njih zapravo lijepo čuti neku lijepu riječ, ne samo od nastavnika, znači od mene, nego i od kolege iz razreda. To je nešto što, kao što mi je jedan učenik nedavno rekao, što ga grije cijeli dan. Ovo je isto zanimljiv primjer, također iz Peer Decka, kada radimo nešto što je prilično teško, a ja trebam povratnu informaciju od njih u kojoj su situaciji snalazili se. Ovo je neki način na koji ja mogu prokomunicirati s njima da vidim na koji način bih prilagodila svoje izlaganje. Isto tako, vjerujem da vi svi također pribjegavate dosta i ovoj igrifikaciji, rekla bih. Pa sam shvatila da kada gubim koncentraciju učenika, da bi zapravo, da oni jako vole raditi u skupini. Microsoft Teams sa svojim breakout roomsima zapravo to nam omogućuje vrlo efikasnu podjelu učenika u skupine. Pa im evo na sredini sata dam ovakvu jednu aktivnost, a ako želim da rade nešto što je vezano za neku temu koju ja želim, evo konkretno IKT, pronađite 5 načina na koje možete zaštititi svoje osobne podatke kad ste online i objasnite ih. Imaju 10 minuta vremena, trebaju se dogovoriti što je zadatak svakome od njih, a moj je posao da ulazim i nekako u njihove sobe i gledam na koji način rade. Na kraju zapravo pokazuju ono što su napravili, imaju rubriku za vrednovanje rada u skupini i to prilično dobro funkcionira. Ponekad ih zateknem kako i pričaju neke stvari koje su potpuno privatne, međutim to je ono što je zapravo u redu. Tome i služi rad u skupini, dok god oni riješe zadatak. Drugi primjer je bijeg s pustog otoka. To je onaj klasični primjer igrice koju možemo napraviti online. Oni trebaju odabrati 5 predmeta koje bi željeli imati, koji su im potrebni za preživljavanje i trebaju ih svrstati prema važnosti. I trebaju naravno osigurati da se svi članovi tima spase. Preoblikovala sam taj zadatak i isplanirajte put na pusti otok. To je njihov suradnički rad u kojem svatko od njih 5 ima svoj određeni zadatak i oni trebaju surađivati, a kad ja dođem u sobu, onda ih jednostavno pitam u kojem su, pazi malo na to vrijeme, jesu li to odradili na vrijeme. I ovo je zadatak koji omogućuje u stvari i međupredmetnu suradnju.
I na kraju bih vam samo predstavila dva modela metode koje su jako zanimljive. Jedna je studija slučaja. Kada učenicima dajete mogućnost da budu dio, odnosno da progovore iz uloge nekoga, dobiju nekakvu određeni problem koji trebaju riješiti. Ove sam primjere radila s učenicima drugog razreda, oni su naravno to radili u skupini i bilo je jako zanimljivo. Mogu vam poslati naknadno ovaj primjer. I naravno igranje uloga, koje je isto tako vrlo, vrlo nešto što učenicima jako, što ih potiče i što im je zanimljivo, i stavljaju ih u situaciju da promatraju određenu pojavu iz tuđih cipala. I na kraju, evo u zadnju minutu željela bih vam reći kako, da bismo bili pozitivni, trebamo brinuti i o sebi i o svom vlastitom zdravlju i o tome što nas čini pozitivnim ljudima. Raditi stvari koje nas vesele, jer ona poznata uzrečica kaže da se zapravo iz poluprazne ili prazne šalice ne može ništa istočiti. Dakle, moja poruka danas, evo, brinite se i o sebi i evo, želim vam puno sreće i u komunikaciji i suradnji. Hvala draga Nikolina. Kolegicama i kolegama je bilo izuzetno zanimljivo i ja bih rekla da njihova suradnja i djelovanje na ovoj konferenciji zapravo pokazuje se kao dobar primjer pozitivne komunikacije i predavačima i nama organizatorima zaista je ugodno i lijepo čitati povratne komentare koji su pohvalni, gdje se hvali i organizacija i teme i dinamika i sve ostale aktivnosti, tako da eto, hvala vam što ste tako pozitivni u komunikaciji prema svima nama. A sad pitanje za tebe, kaže kolegice, možete li ponoviti koje alate ste koristili? Dakle, iz ovih tvojih primjera ponovi nam još jednom alate, molim te. Može. Evo, koristila sam Microsoft Teams, u njemu sam radila, zatim Mentimeter. Pomoću njega sam istražila, znači to je bila anketa o raspoloženju djece. Može se za to koristiti i obrasci Microsofta. Koristila sam Peer Deck, znači peer kao kruška, oprostite mi na mom engleskom izgovoru, kruška pa deck. Eto, pa inače je alat koji je zaista izvrstan, zapravo je add-in za PowerPoint i može se pokrenuti i iz Googla i iz Microsofta. To su mi najčešći alati, a djeca inače u Teamsu rade na način da je njihov produkt nekada govor, a nekada razgovor, koji oni trebaju na neki način strukturirati i onda mi ostave u tom chatu, u roomu, snimljen taj svoj razgovor koji ja onda vrednujem. Eto, nadam se da sam bila dosta ovoga. Jesi, hvala. Ja sam letimično vidjela da na jednom slajdu imaš poveznicu, pa sad ne znam, jel bi to trebali podijeliti sa sudionicima? Pa ja sam imala nekakvu ideju, ne znam kako je raspoloženje. Ja bih možda vas htjela, svi koji sudjelujete, jer ovo su bila zaista samo moja iskustva. Ja vjerujem da vi imate doista puno, puno krasnih iskustava. Pa možemo evo podijeliti poveznicu. Stavi ju meni u chat pa ćemo Darija ili ja podijeliti sa sudionicima i pozvati ih onda da se uključe. Super, hvala. Super. Hvala Nikolina, a mi nastavljamo dalje na naše zadnje predavanje.